Dobar dan svima i dobrodošli na današnje druženje. Gledamo partiju koja je počela pešakom B3, što je karakteristično za redka šahovska otvaranja, inače vidjet ćemo jednu izuzetnu igru između čuvenog Ljubomira Ljubojevića kao Belog protiv Juana Belona Lopeza kao Crnog, inače partija je igrana u Španiji davne 1972. i nastavila se Nibzović Larsenovim napadom, da bi nakon pešaka E3 usledilo D5. Ljubojević uklanja ovog pešaka biva uzet od strane skakača. Sledi A3. Razvoj lovca D6. Izlazak dame na C2. Crni koristi priliku da skloni kralja malom rokadom, a Ljubojević nastavlja sa razvojem skakača F3. Izlazi i dame na E7. Sledi D3. Razvoj lovca. Napadna skakača tako da Beli učvršćuje svoje skakače kakačem D2 i dolazi top na D liniju. Ljubović nastavlja sa razvojem, lov C2, dolazi i drugi top na E liniju. Sledi također mala rokada Ljubojevića da bi se partija nastavila prelaskom Dame na F6. Nakon toga je usledilo B4. Dama je prešla na H liniju, sledi skakač E4, A6 dolazi i top na C liniju. Crni prebacuje svog skakača na F6, a Ljubojević topa na polje D1. I partija se nastavlja novom razmenom. Skakač uzima skakača, biva uzet od strane pešaka da bi u igri igrano topom E6. I očigledno da se crni priprema da i topom ugrozi rokadni položaj Ljubojevića. Tako da je naša partija nastavljena za početak prebacivanjem dame na c4. Dolazi top na g liniju, ovo može biti jako nezgodno po Ljubojevića i on u narednom potezu se odlučuje da forsira razmenu. Igra skakač uzima e5 pešaka. Preteći topu, naravno i otkrivajući napad svog lovca na protivničkog lovca g4. I crni u ovoj poziciji, jednostavno odlučuje da nastavi igru vraćanjem svog lovca na polje D6. Na kraju partije vratit ćemo se na ovaj potez i vidjeti zanimljive mogućnosti da je igrano nešto drugačije. Ali naša partija je nakon ovog napada crnog lovca na Ljubojevićevu damu, jednostavno Ljubojević odlučuje da se povuče nazad na polje C2 i zato sledi ipak prebacivanje topa na polje E8. Šta je igrano u narednom potezu? Naravno i Ljubojevi se odlučuje da vrati svog skakača na polje F3 nastavljajući da brani pešaka H2. Zašto nije uklonio topa? vidjet ćete također na kraju partije i kakva bi opasnost bila u tom slučaju. Inače, naša igra se nastavila, Vraćen i mi loca na g4, nastavak pritiska, napad na branioca, interesantna prijetnja. lovac uklanja skakača, imamo loca i damu koji pretje čistim atom, i zato Ljubojević ipak odlučuje da prvo igra pešakom g3, da se obezbedi sa te strane u slučaju da lovac ukloni skakača i zaštiti naravno svog kralja. I ipak se partija nastavlja, lovac uzima skakača, lovac uzima loca, skakač napada lovca koji se povlači na polje G2 da bi nakon skakača G4 nova pretnja bila dama H2 i zato Ljubojević igra pešakom H3 je nazad skakač na E5 da bi još jednim udarom pešakom F4 jednostavno uspeo da ga ugrozi ali našli smo se u tom novom zanimljivom momentu igre Crni na potezu, i on jednostavno se odlučuje da krene silovito i pokušava da naravno otkrije Belo kralja i to na sljedeći način. Igra top uzima ipak pešaka G3, žrtva skakača i zato Ljubojević uklanja ovog skakača stiče određenu materijalnu prednost ali on je ugrožen jer je top na toj G liniji i prete naravno velike opasnosti tako da se naša partija za početak rastavila prebacivanjem lovca na sigurnije mesto jer naravno bio je i on ugrožen što je dala vremena Ljubojeviću da vrati damu na polje F2 da naravno napadne protivničkog topa i zato crni igra uzima i pešaka H3 koristeći se vezanim lovcem, dolazi u pomoć svom topu i nastavlja da vrši pritisak na rokadni položaj Belog kralja. I zato se naša partija nastavlja još jednim zanimljivim potezom. U narednom potezu Ljubojević uklanja pešaka C7. Evo nas u novom zanimljivom momentu ove partije. Crni bi trebao puno da pazi jer preti jedna velika opasnost, a opasnost bi bila da u narednom potezu Beli igra top ukloni lovca, što bi bila žrtva topa za lovca sa sasvim jednostavnom idejom da top ukloni topa i naravno nađe se na sedmom redu, tako da bi Beli top sa polja D1 došao na D8, dao šah crni bi morao da se vrati topom na E8 i top uzima topa bio bi to mat. I zato je crni shvatio opasnost i mudro odigro. Igro je damom G4. Pripretio je belome topu na polju D1, tako da ono top uzima lovce ne više ne važi jer preti dama uzima topa, daje šah i to sve pada u vodu. I zato je u našoj partiji Ljubović nastavio igru na sljedeći način, prebacio je i drugog topa na sedmi red nastavio je da vrši pritisak na protivničkog lovca. Crni odlučio da se povuče lovcem na polje F8, znajući da ipak brani polje G7 i lovcem i damom i topom i da tu nema rizika od mata. Ali je se verovatno malo i preračuno. Usledio je napad pešakom E6. Umjesto topu uzima F7. I zato je crni u narednom potezu ipak odlučio da igra pešak uzima E6. Bio je siguran da nema opasnosti, ali je usledio još jedan zanimljivi napad. Ipak je Ljubojević dao Topa za pešaka, napoje je rokadni položaj crnog kralja, u našoj partiji crni se štiti, uklanja topa lovcem, ali pravi fatalnu grešku jer sledi naravno napadamom i to je ujedno bio posljednji potez naše partije, jer je crni tek tada shvatio da gubi, jer ako igra kraljem H8 kao jedini mogući potez, dama uzima topa, bio bi to naravno mat. Očigledno da je Crni računao nešto drugačije. Da je igrano, top uzima G7, umjesto lovac, najbolja odbrana ipak je bila dama uzima topa i u tom slučaju bi se partija ipak nastavila nešto drugačije. Top uzima damu, top uzima topa. Lovac uzima topa lovac uzima lovca i partija bi se nastavila. Doduše, Beli bi imao materijalnu prednost i veliku šansu da ipak dođe do pobede, ali vidjeli smo crnoga koji se preračunao i loše procenio i zato je bio kažnjen i izgubio ovu partiju. Ako se vratimo na zanimljive momente, vratit ćemo se prvo na napad s E5 kada je uklonjen pešak i kada je napadnut protivnički top. Šta bi se dogodilo, vidjet ćemo dve zanimljive varijante, da lovac ukloni ovog skakača. Naravno, lovac uzima lovca i tu se nalazimo pred još jednim problemom. Svakako skakač uzima lovca, ne bi bilo dobro, iz razloga top uzima topa i to bi, kao što vidite, bio mat. A u slučaju da prvo top ukloni topa, lovac uzima topa, lovac uzima lovca, top uzima lovca. Još jednom skakač ne sme uzeti lovca jer preti ta isti mat, a ako se vratimo unazad, ako crni prvo prebaci svoju damu, braneći polje D8 od mogućeg mata, daje vremena belome da se povuče lovcem i partija bi se ipak nastavila na ovaj način. U našoj partiji nakon skakač uzima E5 postojala mogućnost da se igra i skakačem, Vratili smo se znači nazad i nakon toga pokušat ćemo sa novom varijantom, a to je skakač uzima E5 skakača. Šta bi mogao igrati Beli? Beli bi možda igrao lovac uzima ovog skakača, ali šta ako lovac ukloni lovca? Također top uzima topa i to je mat, što znači da crni ne sme uzeti lovca. Možda bi mogo da igra na drugoj strani lovac uzima drugog lovca, pretjeći topu, dama uzima ovog istog lovca, prebacivanje dame koja brani topa da bi jednostavno bila napadnuta pešakom F4 i silom prilika potisnuta još jednom na E7, tako da bi sada moglo da se igra lovac uzima lovca, top uzima lovca i tako dalje i tako dalje. Ali to se nije dogodilo u našoj partiji, vidjeli smo da je nakon lovca E6 igrano Ipak dama nazad i top se prebacio na E liniju izbego je ovaj pritisak po toj D liniji, tako da je i Ljubojević odlučio da se vrati skakačem na F3, umjesto skakača F3. Neko će reći, a zašto Ljubojević nije jednostavno uklonio topa, pa naravno dobio bi, eto, dobio bi topa za skakača, ali šta bi riziko, Riziko rizikovao bi svakako udar damom po belom kralju i nakon pomerenja izgubio bi naravno ovu partiju matom i zato nije smeo da igra skakač uzima topa. U našoj partiji nakon ovog pomeranja topa igrano je skakačem f3, vraćen je i lovac u odbrnu da bi nakon pješaka g3 mera uvezbeđenja. Ipak uklonjen skakač i nakon lovac uzima napad na istog pomeranja novog pritiska, kontra udara i vraćanja igrano pješakom f4. Crni odlučuje da napadne rokadni položaj, a beli uklonja skakača. Sledi povlačenje lovca, dama f2 slijedi dama uzima H3 top dolazi na C7 vrši pritisak već sam vam naglasio onu situaciju da jednostavno ovo ću vam pokazati sada na drugi način jednostavno preti da u narednom potezu top ukloni lovca i ako bi crni uklonio ovog topa top D8 dolazi i daje naravno šah Crni vraća svog topa u odbranu i top uzima topa, bio bi to mat. I u ovoj partiji je zato Crni igro mudro, prebacio je prvo damu Preteći belome topu, tako da sprečao ovaj udar top uzima lovca, jer bi top uklonio dama, uklonio izvinite topa, i to ne bi bilo dobro po beloga, tako da je beli bio prisiljen da igra topom D7. Sledi povlačenje lovca da bi nakon e6 usledilo pešak uzima pešaka. Ovdje ćemo razmotriti druge varijante. Šta bi se dogodilo da je jednostavno crni igro u narednom potezu top uzima pešaka? Možda bi i tada omogućio napad i naravno šah, potiskivanje kralja, gubitak uz mat dama uzima lovca, što znači da to nikako ne bi smelo da se igra. Ako se vratimo na potez E6, možda je ipak najbolje igrati u ovoj poziciji pešakom E6, sprečiti dolazak dame na F7, poslije čega bi možda se beli zadovoljio pritiskom pešakom E7 na protivničkog lovca, ali i ovdje ako to ukloni pešaka Top uzima topa, lovac uzima topa, top uzima lovca i partija bi se nastavila s tim što bi bili bio i jači i naravno imao veću šansu da dođe do kasnije pobede. I to je otprilike sve za ovu današnju partiju. Ako mi je slučajno nešto provaklo možete to prokomentarisati i napisati porukom. Hvala na pažnje.